Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišenom Allahu Dželešanu neka je hvala, a salat i selam neka su duši Allahu minjenika i Allahu poslanika, Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegov čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe, na Allaha Dželešanu, da se svima nama smiluje, da nas na pravi put uputi, a milost svoju da spusti pred duše naših merhuma, posebice naših šehida. Amin. Cijenjena braćo i sestre, o ovim danima u kojima se nalazimo u zadnje vrijeme, polako primjećujemo da nam dolaze zimski dani, jesenski, baš onako kako smo to i navikli kroz ovu prirodu ljudskog roda i života na ovome podneblju i osjećamo da iz dana u dan noći postaju duže, dani postaju kraći, a samim time i ljudi počinju imati najčešće manje obaveza, više slobodnog vremena. I sada je pitanje, a zbog toga će i ova hutba biti usmjerena u tom pravcu, kako mi kao ljudi upotrebljavamo to svoje slobodno vrijeme. Iz kojeg razloga na početku odmah da kažem? Zato što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas uči da čovjek se neće ni pomjeriti na sudnjem danu. Zapamtite, neće se ni pomjeriti na sudnjem danu sa svoga mjesta, a već će biti upitan za četiri stvari. Jedna od tih stvari je vrijeme u što ga je proveo. Svo ovo vrijeme koje nam je dato na raspolaganje, u što smo ga potrošili? Zašto smo ga iskoristili? Da li je to vrijeme bilo u našu korist ili je, nažalost, na našu štetu? Zato, krećući od ove stvari, želim sebi i vama ovdje da danas ponovim našu obavezu sprem vremenom kojeg nam Allah Dželešanu da. Posebice sprem slobodnim vremenom, sprem onim vremenom kojeg možemo daleko korisnije da upotrijebimo, da nam daleko ono korisnije postane i da od njega daleko veću korist i na ovom i na budućem svijetu imamo. Zbog čega još jedno pitanje treba da se mi postavimo na početku? Zbog toga što današnje vrijeme u kome živimo toliko nam omogućava da u bespotrebicu trošimo vrijeme koje imamo. Toliko nas, da kažemo, stvari pokušava odvesti od korisnog upotrebljavanja vremena, da je to nevjerovatno u današnje vrijeme. Toliko je stvari koje smo danas na neki način u nekakvoj, da kažemo, potrebi da sebi priuštimo, a sa druge strane nas toliko počnu opterećivati u našem svakodnevnom životu da je to za nevjerovatno. Čovjek često pomisli čak u današnje vrijeme kako bi lijep možda i život bio bez tih stvari koje ga toliko na neki način tjeraju da ih upotrebljava i da svoje vrijeme na njih troši. Ali ne želeći govoriti o ovome, želimo se vratiti na islamski aspekt vjerovanja o vremenu i razumijevanju vremena u kome čovjek živi i koje je čovjeku dato na raspolaganje. Prije svega, nama je svima znana sura koju sam ja naveo u arapskom dijelu hutbe, sura Asr. Kratka sura koju svi znamo, u kojoj nam se Allah Dželešanu na njenom početku kune vremenom. Kako su to mnogi istakli, ne bez razloga vremenom, nego baš vremenom, da čovjek razmisli o vremenu kojeg je Allah Dželešanu stvorio, na koje čovjek ne može utjecati. Čovjek pomisli da na neke stvari utječe na ovome svijetu. Mi pomislimo da utječemo na stvar, a na vrijeme vidimo da uopće ne možemo utjecati. Nema onoga ko je uspio zaustaviti vrijeme ni jedan sekund, a da ne govorimo duže vremena, niti da ga je uspio vratiti koji sekund ili minut. Bez obzira u kakvom vremenu se nalazili, u kakvim okolnostima bili, dakle, vrijeme teče svojim tokom. Zato nas Allah Dželešanu podstiče da razmišljamo prije svega o tom vremenu koje onako, mogli bismo kazati, tu je, ali ga mi toliko ne opažamo. Sa druge strane, kada je u pitanju ova Allahova Dželešanu zakletva, ona je i s ciljem da čovjek razmisli o onome što dalje u kuranskom tekstu slijedi.
Allah Đelešanu odmah iza toga što se zaklinje vremenom kaže doista je čovjek na gubitku. Riječi dakle koje slijede, koje Allah Đelešanu ovdje podcrtava jesu da je čovjek na gubitku, da je čovjek gubitnik, da je čovjek onaj koji je u propasti. Ali Allah Đelešanu trećim kuranskim ajetom ove sure isključuje إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Osim onih koji vjeruju i koji dobra djela čine i koji jedni drugima preporučuju istinu i koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Allah Đelešanu u ovom posljednjom ajetu ove kratke sure u osnovi iz gubitnika, iz onih kraj kojih će vrijeme proći, koji će u osnovi od svoga vremena imati samo propast, isključuje samo one koji budu vjerujući u tom vremenu. Dakle, koji to vrijeme koje im je dato na raspolaganje vjeruju u Allaha Đelešanu. To vrijeme koje im je dato na raspolaganje čine dobra djela. To vrijeme ustrajavaju na istini i na taj način što će i drugim preporučivati i istrajavaju na tome da jedni drugima preporučuju strpljenje u svim trenucima, momentima i posebice u trenucima u kojima se nađu određenim nevoljama. Gledajući na ovu cjelokupnu kuransku suru, Imam Šafija je rekao da je Allah Đelešanu objavio samo ovu suru. Dovoljno bi bilo čovječanstvo. A šta mislite zašto je to rekao za ovako kratku suru? Zato što je u njoj sadržano ono što jeste u osnovi cjelokupan naš životni put. Jedan isto tako veliki islamski alim iz nedavne prošlosti, Sejid Kutb, je kazao za posljednji kuranski ajet ove sure da je ovo islamski ustav. Da je ovo najkraćim riječima kazano cjelokupno islamsko učenje sazdano u jednoj rečenici. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Da je tu sve saznano, sve kakav treba da budeš kroz cjelokupan život koji ti je Allah Đelešanu pružio na raspolaganju. Zato, draga braćo, gledajući i drage sestre na ovu kuransku suru, prije svega nju citiramo ovdje i o njoj govorimo iz razloga da bolje ovo svoje vrijeme upotrebimo. A upravo sprav onim što nam je Allah Đelešanu u njoj iskazao, da budemo odvjerujući. Da budemo oni, dakle, koji vjeruju u Allaha Đelešanu, koji svoje vrijeme upotrebljavaju da bi činili dobra djela, da bi činili ono što je dobro. Sa druge strane, da budemo od onih koji ustrajavaju na istini i na sabu, na strpljenju, na ustrajavanju na onim problemima i nedaćama koje nas stažu u životu na ovome putu i one oko nas, dakle, da jedni pred drugima preporučujemo i istinu i strpljenje. Gledajući opet na vrijeme, želim još nekoliko stvari da kažem prije završetka ove hutbe. Prije svega, ukazao sam na početku na dugotrajnost, da kažemo, slobodnog vremena u današnje vrijeme koje imamo. Često se mi danas žalimo ovdje u Bosni da nemamo posla, da mnogi ne radi, to je istina. Oni koji opet nisu više sposobni za rad, oni su u penziji, oni opet ne radi i tako dalje. A i ko radi i ko ne radi u Bosni, općenito se ovaj zimski period više provodi da se ima više slobodnog vremena. Doista bi svako od nas trebao da razmisli o tom svom slobodnom vremenu. Hoće li ga potrošiti u bespotrebne stvari, od kojih će češće na sudnjem danu kod Allaha Đelešanu imati negativnu, da kažemo, sliku o sebi iskazanu zbog tog vremena kojeg ima. Ili sa druge strane da budemo od onih koji će iskoristiti svoje vrijeme, pa da nešto i korisno uradi, da nešto korisno i za sebe imaju, da to vrijeme bude u našu korist na sudnjem danu, a ne, nažalost, na našu štetu. Ovdje bih naveo jedan onako pokušaj slikovitog primjera nas kao ljudi. Poslužit ću se jednom metaforom, jednim pokušajem da se zamislimo u određenoj situaciji. Pokušao sam razmišljati o nama kao čudnim ljudima u nekakvim okolnostima. Pa zamislim se kao da živimo u nekom svijetu kojeg ne razumijemo. Zato vam želim navesti ovaj primjer i da pokušam
da vas, da kažem, osvijestim koliko je vrijeme nama u koristu, koliko ga želimo upotrijebiti. Zamislimo se, draga braćo i drage sestre, da mi kao ljudi imamo na dunjaluku samo jedan dan. I da znamo da ima jedan dan u kome će nam se, zato što smo potrebnici na dunjaluku ovih materijalnih stvari, pružiti da uđemo u jednu riznicu koja je prepuna blaga. Da nam se kaže, jedanput ćeš u životu dobiti 24 sahata i ući ćeš u riznicu koja je prepuna blaga. Na tebi je da što više od tog blaga uzmeš. Imaćeš gdje to ostavljati. Na tebi je samo da kupiš što god više od toga možeš blaga. I da znaš da samo imaš ta 24 sata. Nikada više tu u životu nećeš imati priliku. Samo ta 24 sata. I sada zamislite čovjeka koji je pametan, koji je svjestan i koji je odgovoran, kako bi postupio u tom trenutku. Kada bi došao taj termin od ta 24 sahata koja bi mu se nudirala na raspolaganje, pametan bi čovjek iskoristio sva ta 24 sahata i maksimalno se potrudio da svo vrijeme, ne sahate, nego i sekunde tog vremena od 24 sahata iskoristi da sebi opskrbi što više onoga što mu je ponuđeno na raspolaganje. Međutim, šta mislite i kako zamišljate sada čovjeka kojeg bi neko uveo u tu riznicu blaga tamo na 24 sahata i on sjeo i kazao, ma čekat ću ja do navuče, dok se ne smrti. Pa ću onda. I prolazi ga sahat po sahat, prođe 22 i 3 sahata i sad računa, on će onaj zadnji sahat nešto uraditi. Kad li skonta onaj zadnji sahat, umorio se ona 23. Pa ne može ni naj 24. ništa uraditi. E takvi su ljudi kojima dunjaluk prođe na takav način što govore, ja ću kad ostanem. Vrijeme je prošlo. Vrijeme neminovno ide. Imate opet, sa druge strane, možete zamisliti čovjeka koji bi došao u tu riznicu blaga tamo, pa samo s vremena na vrijeme uzeo ponešto, pa sjeo, odmarao satima, pa opet onda uzeo nešto i tako dalje. I rekao, ma hajde, neću ja niku žuriti. I onda na kraju šta bi imao rezultat od cjelokupnog dana, samo malo blaga kojeg je sakupio. Umjesto da je cijeli dan potrošio. A to vam je primjer čovjeka koji kaže, evo ja ću sad malo nešto uraditi, džumu ću klanjati, pa eto, hoću sljedeću, neću, hoću li ja koji namaze, pa neću, to nema veze, pa opet da se sjetim i tako dalje. A to je primjer ovoga našeg dunjaluškog braća i sestre života. I nismo 24 sata, samo nam je više dana. Ali me zavara to što je malo više dana. I kazano nam je, nikad ti se više prilika neće ukazati. Koji je ovome čovjeku iz ovoga primjera? Nikad ti se više neće ukazati mogućnost da dođeš u ovu okolnost da sebi nešto priskrbiš. Samo ovo vrijeme imaš. E na nama je koliko ćemo ga iskoristiti. Zato, draga moja braćo i drage sestre, razmišljajmo o ovom vremenu i potrebljajmo ovoga što više. Svakako, mora se čovjek u vremenu i odmoriti. Mora se i opustiti. Mora biti, da kažemo, i od onih koji će ohanuti u ovome vremenu. Ali sa druge strane, ne smije čovjek cjelokupno vrijeme provesti u besmislici, u dangubljenju i onome, pored toga svega još goreme, a to je da to vrijeme upotrijebi na svoju štetu i da čini one stvari koje su mrske i Allahu, njegovom poslaniku, mrske i ljudima i svim stvorenjima i svakom mogućem Allahom dželešanom stvorenju. Zato kao braću i sestre, podsjećam vas u ovim dugim noćima, kratkim danima, u vremenu u kome imamo mogućnosti da učinimo još pokoju dobru stvar, da pokoji put, ako ništa drugo, bar zikrimo, ako ništa drugo ne možemo, da okoristimo se od ovo slobodno vrijeme, da ga, ako Bog ve inšallah htjela, potrudimo se da imamo u svoju korist, a ne na svoju štetu. Da nas Allah dželešanu u tom pravcu potpomogne i da nas na svome putu učesti. Amin.